Grmljavinsko nevrijeme zahvatilo je u ponedjeljak navečer dio Dalmacije. Udari gromova uzrokovali su i požare na više lokacija na splitskom području. Uslijed udara groma buknuo je veliki požar na području Gornje Postrane i Žrnovnice, a planulo je i kod Sitnog Gornjeg, ali i na Perunu. Svi požari su vrlo brzo ugašeni, osim onog u Žrnovnici koji je zahvatio maslinike i nisko raslinje, a na teren su ujutro poslane i zračne snage. Tako je, sinoć nešto prije 11 sati zbog grmljavinskog nevremena izbio je požar na predjelu Markovača, zatim smo imali dva požara na padinama Mosora. Trenutno na terenu je angažirano 107 vatrogasaca sa 37 vozila s operativnog područja Split, Solin, Kaštela, Trogir i Omiš i dva zrakoplova za gašenje požara. Situacija trenutno je zadovoljavajuća, nemamo puno vjetra, tako da se nadamo skoro lokalizaciji požarišta. Na požarištu su trenutno i kanaderi koji uvelike pomažu u situaciji. Tako je, zračne snage su i dalje na terenu, pokušavaju nam sanirati ove nepristupačne dijelove požarišta i zajedno sa vatrogascima ćemo to staviti pod kontrolu. Uglavnom nešto maslinika i makija nisko rastinje opožareno. Nekoliko udara munja izazvalo je požare i na splitskom odlagalištu otpada Karepovac. Gorjelo je i na brdu Mosor. Jutro se još gasio požar na brdu Markovača istočno od Žrnovnice, dok je požar na brdu Perun između Žrnovnice i Podstrane proglašen ugašenim. Znači, sinoć smo na ovom našem širom području, znači, imali dosta tih munja, koje su neke od tih su pogodile, znači, na ova brda i napravile požar koji je nastao uslijed posljedice tih munja. Što se tiče ovoga požara, znači više od 2/3 toga požara je na području, znači, gdje nema nasljednih kuća. Ovaj dio koji je zapadni dio, znači, koji se nalazi vamo bliže samoga mjesta Žrnovnice, znači, tu su bila ta vozila koja su i naši vatrogasci koji su spriječili taj požar da dođe u same kuće, znači oni su to pogasili prije nego što je došao u same kuće. Tako da u odnosu na ono nekada što je bilo 2017. ovo je kudikamo povoljnija situacija. Stanovnika Žrnovnice koji su proživjeli veliki požar 2017. godine više su uplašili gromovi i munje. Šta, bila sam vanka, pokupila sam ovu cipale, ono što radim u vrtu. Kad je pukla, ja sam se, umrla sam straja. Ja govorim, ovo je negdje grom opalija. Više gromova je pucalo? Je, i to je nenormalno pucalo. A ovaj požar koji je se zapalio? A to gore. Cijelu noć nisam spala. S obzirom da je vanje ovdje bilo prije i lip požar 2017. Jel vas to pripalo? Da šta je? Ja govorim još samo da potok uhvati i onda je. Srića, nije bilo šišaka. Ja se nisam ni probudio. Probudili su me susjedi da gori ovdje gori. I onda sam opet ništa popio Paulin i zaspao. Uopće me nije bilo briga. Jel vas bilo strah? Ma niti malo. Ma ovdje uopće nije bila panika. Mislim, do kuća ne može da obranili s ovi kuće, jutro su gasili kanaderi, sve i to je to. Kad ovako grom zapali, nije baš ugodno? Pa nije ugodno, prije 20 dana je zapalio ovdje na gore. Ja sam gledao iz kuće kada je udrija grom i zapalio, isto došlo dva kanara, pomedalo su to. Bilo je strašno, ali eto, dobro, bilo je. Tu je zapalilo se jednostavno od groma i gore na Gračiću i ovdje na Nuglu. Cijelu noć nismo spavali, nije bilo lipo, eto. Gromovi su stvarno sinoć i noćas bili, strašno je, ali eto. Sve je dobro prošlo? Sve je dobro prošlo, kuće su obranjene, gore još gori, kanaderi gase. A grmljavinsko nevrijeme nije ništa neuobičajeno za ovo doba godine, posebno kada su vrućine ekstremne kao u posljednjih mjesec dana. Jednostavno, zemlja prima previše energije tijekom dana. Vidjeli smo da su temperature išle do 36-37 stupnjeva. Visoke su temperature zraka, ali visoke su temperature i mora oko 26-27 stupnjeva. Tako da u principu ta energija se negdje mora nazad istrošiti. Imamo dosta vlage u zraku, imali smo isparavanja i stvorili su se jaki oblaci. Tako da evo, imali smo dosta izraženo grmljavinsko nevrijeme sinoć. Lokalne nevere i neverine možemo očekivati u nastavku. Evo, još možemo
možemo očekivati u principu neverine tijekom ovih dana, znači osobito danas i sutra, ali kako budemo išli prema vikendu, vrijeme će se polako stabilizirati, tako da u petak i za vikend očekujemo ipak stabilnije vrijeme. Tijekom dana će biti dosta sunca, znači u principu i dalje na snazi toplinski val, znači bit će dosta vrućina, ali još može biti danas i sutra nestabilnosti, tako da može biti kiše ponegdje, osobito to potegne u Zagoru, recimo u poslijepodnevnim satima i tako. S obzirom na temperature, cijelo ovo ljeto znamo da je ispred nas bablje ljeto i sigurno da ćemo i u rujnu imati visoke temperature, ali kad nas očekuje ono pravo zahlađenje, kad ćemo napokon moći obući džemper? Pa evo, za sada zahlađenje pravo ne vidimo na vidiku, znači i početkom 9. mjeseca nastavljaju se vrućine, tako da će se nastaviti i ljeto, bit će i dalje ugodno za kupanje ko to može i želi, ali u principu što se tiče zahlađenja, za sada ga još nema, možda to bude tek tamo u drugoj polovici 9. mjeseca, ali evo pratit ćemo kako će se te stvari odvijati, kako će se odvijati situacija. Grmljavinsko nevrijeme koje jučer pogodilo Dalmaciju moglo bi se ponoviti i u narednim danima, a ekstremne vrućine nešto su na što se svi moramo naviknuti. Priča o dvije mlade Talijanke koje su vožnju od trajektne do zračne luke u Splitu platile suludih 550 eura odjeknula je i u talijanskim medijima, koji postavljaju pitanja o transparentnosti i cijenama taksi usluga u Hrvatskoj. Naime, u konkretnom slučaju se radilo o vožnji od nekih 25 km i pola sata, a djevojke su nakon što im je vozač uručio račun doslovno napustile lijepu našu u suzama. Iako im je netko odmah nakon cirkusa rekao da odu na policiju i prijave vozača, Talijanke zato nisu imale vremena jer im je avion trebao poletjeti za sat i pol. No djevojke nisu odlučile samo tako preći preko bizarnog visokog računa kojim je zagorčao sam kraj odmora. Kako pišu mediji iz Italije, izvor iz zračne luke i lokalne turističke zajednice potvrdio je da su poduzeti koraci kako bi se ispravila situacija i osigurala pravičnost prema putnicima. Osim toga upozoravaju turiste da prijave ovakve incidente nadležnim službama kako bi se spriječile slične situacije u budućnosti, kao i da za prijevoz koriste aplikacije na kojem su jasno naznačene cijene vožnje od točke A do točke B. Talijanski portali upozoravaju da bi se trebalo poraditi i na transparentnosti cijena i ponašanju taksista kako bi se očuvala reputacija Hrvatske kao destinacije prijateljske prema turistima. Prilikom prelaska granice, srpska policija privela je Severinu zbog spornih izjava koje je prethodno davala u javnosti. Iako je kasnije puštena u Srbiju, Severina se ipak vratila u Hrvatsku. Stavovi većine sugrađana o cijeloj situaciji nisu bili jasni, no bilo je i onih koji osuđuju policiju. Što vi mislite o privođenju Severine u Srbiji? Kako to komentirate? Srbijanski hero. A valjda to mogu. Kad budali dopustiš, a dopušta je Evropa, izvlaču pare, a sve im se tolerira. To je, budali treba odgovoriti na njihov način, to je to. Ja sam osobno smatram da to nije u redu što su učinili, jer šta je Severina? Pa i ona je običan čovjek. Poznata je ličnost i možda je imala sreću ili nesreću što je se našla s kraljem Bakra. To ništa drugo nije bilo, nego i to Severini vjerojatno namješteno. I ja smatram da nije u redu. Pa ne znam što bih mislila, ništa. Pa valjda ona zna zašto je privedena. Pa nemam pojma ko je Severina. Pa ne znam, nemam pojma. Najbolje da nije išla gori, šta ja znam. Ja to ne bih komentirao ništa. Nešto prestrašno. To naprosto ne možeš vjerovati u ovom vremenu da se to događa. Eto tako. Ma to je ispod svake razine. Stvarno nemam riječ, ispod svake razine. A mislim da nije u redu kako je to kako se dogodilo. Tako da je to moj komentar. Zašto to mislim? Pa zato što zadržavanje i pitanja tako, i postavljanje takva pitanja mislim da nije u mjestu. Nije pravna država i to je to. Eto, sve gotovo. Ako je komunizam, isto što je tu bio, tukanac na sve razne načine. I kaže Tito, Tito je normal, jedan luđak svijeta. Ja mislim da kad bi ja rekao nešto, mislim da bi ja završio zatvor. Ja mislim da nisu trebali. Zašto? Zašto?
cura bila tamo, odnosno gospođa, i šta je išla svoje posjetiti ili je išla koncert držati i gotovo. A šta oni misle da je pijun, to izmišljanje. Ma glupo, čisto iživljavanje. Eto tako. Neko se očigledno ima namjeru i dalje iživljavati nad pojedincima, a to je sad bila Severina, zato što je javna osoba. Pa šta bi, ja privijem njihove sve koji dođu ovamo. Zabranije je uoče dolazak ovamo. Ništa drugo. Povodom incidenta, hrvatska pjevačica se oglasila na društvenim mrežama ističući kako više neće ići u Srbiju dok joj je diktator na vlasti. Od danas cijena litra osnovnog benzina u Hrvatskoj bit će niža za 3 centa, a dizela za 2 centa, dok će cijene plina ostati iste, odredila je vlada na telefonskoj sjednici u ponedjeljak. Kako je priopćeno iz vlade, donijeta je uredba o utvrđivanju najviših maloprodajnih cijena naftnih derivata, sukladno kojoj se najviše maloprodajne cijene računaju po formuli prema osnovnoj cijeni fosilnog goriva u prethodnom 14-dnevnom razdoblju. Vozači će tako plaćati 1,5 euro za benzinsko gorivo, što je smanjenje za 0,03 eura i 1,39 eura za dizelsko gorivo. Plavi dizel iznosit će 0,79 eura. Pregrađivanje, natkrivanje i zatvaranje balkona kao i proširenje prostora na posljednjim katovima više neće biti moguće. Novi zakon koji bi trebao stupiti na snagu za 4 mjeseca zaustavit će dosadašnje neovlaštene preinake balkona i lođa. Ružno mi izgledaju zgrade, stvarno sa svim tim zatvaranjima i tim klimama van i tako. Da li u vašoj zgradi ima neki slučaj nadograđivanja balkona? Ima puno, ima mnogo, mnogo. I što kažete na to, je li to u redu, kako vi to komentirate? Pa čujte, ako je nekom zaista i trebalo, ne znam, možda su mogli mijenjati stanove za veće. To davno prije trebalo napraviti. Zašto to mislite? Ha, zato što se odavno znalo da to nagrđuje, to je jedno, i da je to zabranjeno, ali niko ništa ne pokušava. A čujte, ako je arhitekta zamislio zgradu da izgleda na način stručan i lijep, zašto bi se to sve zatvaralo kao neki sanduci? Pa ja mislim da bi trebalo biti zabranjeno. Imate li vi neki slučaj u vašoj zgradi kako to izgleda, sada funkcionira? Imamo i u Krstarici koliko hoćete. Zašto je to loše? Neko vaše mišljenje? Zato što svak radi po svom, a zgrada je napravljena onako kako treba biti napravljena. Uglavnom, u redu je to da se ne radi proizvoljno jer se može ugroziti statika i ljudi nemaju mir i tako. A osim bespravnim preinakama balkona, vlada je objavila rat i klima uređajima koji se više neće smjeti nalaziti na pročeljima zgrada. A vjerojatno je i u redu to da ne bude na pročeljima zgrada. Čujte, tu je neka opasnost, može se dole, ne znam, da padne, da nešto uniši nekoga i ozlijedi i tako. Trebalo bi i ove skinuti što su postojeći, samo one koji su na balkonima s unutarnje strane te ostaviti, jer ti ne smetaju, ali sve što nagrđuje izgled zgrade trebalo bi ukloniti. A jesu našli, gdje će ih staviti? Gdje će ih staviti u zgradama? Voditi na krov, ne, ni to nema smisla. Staviti dolje isto nema smisla. Tako da ja ne vidim tu baš da je ta odluka dobro promišljena i napravljena kako treba. I to ne treba stavljati na pročelje, treba svak svoju jedinicu staviti onda gdje odredi struka. Nije lipo ni vidjeti na pročelju, a radije da se maknu negdje gdje se ne vide. Oni koji se novog zakona ne budu pridržavali novčano će biti kažnjeni od 1000 do 5500 eura, a kaznu će platiti i izvođač radova, i to do 10.000 eura. No osim balkona i klima, novi vladin zakon o upravljanju zgradama zahvatit će i problematiku apartmana u zgradama. Za prenamjenu stana u turistički apartman vlasnik će trebati dobiti suglasnost od 80% suvlasnika zgrade. Ne znam, to neću komentirati. Ima ih puno u mojoj zgradi, moram reći. A zašto su to tek sad donijeli? Pa davno se je znalo da kad si vlasnik u zgradi, suvlasnik svoga stana u zgradi, gdje je to, tebi smetaju, a ti ne možeš ništa. Znači, ne štiti se pravo vlasnika, a štiti se pravo onih koji su stekli praktički na dozvole na način koji uopće nije bio reguliran zakonom. Nigdje ne piše, nigdje je dozvoljeno da se u zgradi radi apartmanizacija, a ona je napravljena.
i uvijek donosimo krive zakone. Uvijek nešto što je praktički provedivo tek unaprijed. A treba gledati, i ono, ne treba gledati unatrag šta je, ali ih treba na određeni način tako, kako ću reći, novčano opteretiti da im se ne isplati u zgradama stambenim držati apartman. Eto, to je. Moj stav je da treba ljudima koji tajno stoje osigurati mir i možda pojačati kaznenu odgovor, odnosno onaj koji je kriv za nešto da ga se propisno kazni, pa će se ljudi držati reda i zakona i to je sve. To neće dobiti moj potpis sigurno. To je političko-pravna magla, ništa drugo. Ili smog, ako hoćete, konkretnije. Tako da, da je to farsa. Treba će 80% suglasnosti? Ma je, ali za nove i za ovoga, za u buduće, jel? A to je trebalo donijeti, ovaj, i oni se pozivaju na retroaktivnost, a to zapravo pravni stručnjaci kažu da to nije uopće ovaj pitanje retroaktivnog, odnosno bivših prava. A svi suvlasnici od nove godine će biti obavezni izglasati godišnji program upravljanja zgradom. Ako to ne učine, povećat će se iznos pričuve 5 puta. A jesam za godišnje planove, svakako da se vidi i predvide troškovi i prema tome da se očituju na sastancima građana u tom ulazu, u toj zgradi i tako. Naravno, ne da sami donose odluke, nego u suradnji sa građanima u zgradi. Trebalo bi davno, davno donijeti te planove, ali paziti kako je, kako se s tim novcem uopće upravlja. A s obzirom da neki ljudi se oglušavaju o plaćanje, i trebalo bi im tako biti. Ali ne da, da to snose oni koji plaćaju redovito. Nego neka naplati se onima koji izbjegavaju platiti pričuvu. A mijenjaju se pravila i za one koji ne plaćaju pričuvu. Ovrhe će se pokretati nakon 6 neplaćenih rata pričuve, a do sad su se pokretale svake 2 godine. Ono što je potrebno naglasiti da zakon je retroaktivan, što znači da se neće primjenjivati na već postavljene klima uređaje, preuređene balkone i postojeće apartmane. Novi vladin zakon na snagu će stupiti prvim danom nove godine. O vladinom novom zakonu koji je uputila u saborsku proceduru, a kojim se ograničava prenamjena stanova u turističke apartmane, bruji posljednjih dana cijela Hrvatska. Zakon kaže da će se za prenamjenu stana u turistički apartman ili drugi oblik kratkoročnog iznajmljivanja trebati dobiti suglasnost 80% suvlasnika zgrade, a propisane su kazne i do 10.000 eura. Zakon neće zahvatiti već postojeće apartmane, a predsjednica Hrvatske udruge obiteljskog smještaja kazala nam je kakav je njihov stav o novom vladinom prijedlogu zakona. Činično stanje je da i mi smo svjesni da imamo previše apartmana, da je ogromna apartmanizacija i to nam nekako ide na uštrb i obiteljskom smještaju. Ono što mi zastupamo je zapravo onaj klasični, tradicionalni obiteljski smještaj, a ovo je doista krenulo u jednom smjeru kojem privlačimo masovni turizam, zapravo umjesto kvalitetan turizam. Tako da ne mogu reći da ne podržavam odluku resornog ministarstva, međutim svakako da ćemo pratiti daljni razvoj i daljnje mjere koje će poduzimati po tom pitanju, jer mislim da je ovo čak tek početak zapravo tih mjera, a da će biti dalje još dodatnih mjera vezano i za obiteljski smještaj i za poreznu politiku i tako dalje. Marković naglašava kako se oni koji imaju već postojeće kategorizacije ne moraju bojati. To je jako bitno naglasiti, jer dosta me ljudi zove, pita panično jesu li gotovi, jel oni završavaju s poslom, da li je to deapartmanizacija. Međutim, u ovom momentu oni mogu nastaviti normalno raditi, normalno funkcionirati, tako da neće biti nikakvog problema. A svakako sa naše strane od udruge i ostalih manjih udruga ćemo se boriti za obiteljski smještaj. A upravo na obiteljski smještaj utječe i prevelika apartmanizacija koja ih tjera na smanjenje cijena, što predstavlja nove probleme. A zna se da obiteljski smještaj pruža i kvalitetnu uslugu i kvalitetan sadržaj i da mi ne možemo tek tako lako sniziti cijene s obzirom na sve te usluge koje mi zapravo nudimo. Dok komercijalni smještaj njima je jednostavno sniziti cijenu i 10 eura po osobi za noćenje, jer imaju zgrade sa 10-15 apartmana, pa je to jedna skroz druga klasa smještaja u odnosu na ovo što mi zastupamo. Marković nam je otkrila i kakav rezultat očekuje od primjene novog vladinog zakona o upravljanju i održavanju zgrada. Mislim da u ovom momentu niko drugi se neće moći kategorizirati. Dakle, 80% potpisa od stanara je doista teško
prikupiti, jer su ljudi izbombardirani natpisima da su gosti bučni, neuredni, da rade probleme. Međutim, ja moram reći da to nije svugdje tako. Dakle, to su ipak neki izolirani slučaj i nije da baš da je cijeli Split u nekoj buci i tako dalje. Mi imamo ovdje okolo i apartmane sve, pa ne osjećamo i radimo normalno i živimo i funkcioniramo normalno. No, s ovim se ne bi složili iz inicijative Stanari zajedno, koji se zalažu za potpunu zabranu apartmana u zgradama. A hoće li vlada vremenom uslišiti i njihove prijedloge te zabraniti turističke apartmane u stambenim zgradama i koji je vladin idući potez kada su apartmani u pitanju, ostaje za vidjeti. Gotovo 2 godine su prošle od apela pravobraniteljice da se otpad iz povijesne jezgre ne prekrcava uz dječji parkić između Đardina i Galerije umjetnina, ali bez rezultata. U gradskoj upravi se kontinuirano oglušuju i na molbe stanara i roditelja koji su više puta molili da im se djecu poštedi udisanja smrada i šporkice koja ostaju zbog izljevanja u kamione. Reagirala je nebrojno puta i Lara Arapović-Bonačić, predsjednica Kotara grada. Evo što nam je kazala o ovom problemu. Kotar grad već 2 godine apelira na to da se kamioni čistoće izmjeste sa lokacije na kojoj su trenutno u pješačkoj zoni, u zoni A zaštite konzervatora, na nekoliko metara od Zlatnih vrata, dakle u samoj jezgri, a što je najgore kod dječjeg igrališta koje je okruženo sa 2 do nekad 3 čak kamiona, te se tu odvija pretovar što nikako ne bi smjelo niti u centru grada, niti kod igrališta gdje su djeca. Voda se cijedi iz njih, prljava voda od smeća koja nema gdje otjecati jer nema nikakve šahte. Tako da nesnosno smrdi i jednostavno djeca se uopće ne mogu igrati. Mi smo sada uložili jako puno novca, preko 16.000 eura u obnovu tog igrališta koje sad izgleda stvarno lijepo, ali se nažalost ne može koristiti. Također i pravobraniteljica za djecu je prošle godine apelirala, odnosno dala uputu gradu Splitu da se to riješi, ali nažalost reakcije nije bilo.